Sada je vrijeme za novi početak. Ovo je iznenađenje za nekoliko prekrasnih dama sa kojima ja radim. Ja sam zamolila da mi u tom iznenađenju pomogne naravno tko drugi nego moja omiljena matchmakerica, naša draga Ita Štefanek. Hvala ti, Ita, dobrodošla. Dobro te našla i hvala tebi da si me uopće pozvala i da sudjelujem u ovim tvojim rješenjima za tvoje divne dame. Hvala lijepo. Hoćemo sad preći ovako malo do Novog Sada, gospođa 64 godine, koja je majka dvoje djece, odrasle, jel? Gospođa je isto vrlo obrazovana, uskoro će u mirovinu, a njezini interesi su priroda, more, rijeke, jezera, obožava umjetnost, čitanje i obožava snimati vlastite podcaste za svoj YouTube kanal. Vrlo je živahna, prepuna energije i vrlo, vrlo šarmantna sa svoje sve 64 godine. Divno. Recimo tu bih ja voljela još vidjeti sa gospođom, dakle, njezinu visinu i težinu, njezinu vitalnost, njezine interese tog podcasta i tema koje ona obrađuje na YouTube kanalu. Imamo za ovaj profil osobe puno više osoba iz Dalmacije i iz Istre, što bi njoj bilo zanimljivo radi mora. I Istrijani su fleksibilni za osobe iz Novog Sada i čak puno osoba radi u Istri iz Novog Sada i živi i Beograda. Ja. Ali ja sam odabrala gospodina iz Zagreba, sad ćeš ti shvatiti zašto. Gospodin je nešto stariji, znači gospodin ima 71 godinu, znači 1,84 m je visok, 90 kg. Glazbeni je pedagog i kompozitor. Vrlo je situiran, povratnik je, radio je u Europi. Razveden, otac odrasle djece, vitalan, mladolik, lijepog, ugodnog izgleda, komunikativan, voli se šaliti, iskren, inteligentan i pravedan. Voli svakodnevne šetnje Maksimirskom šumom. Znači, Maksimir je u Zagrebu, ako gospođa slučajno ne zna, mada sumnjam. Da, draga moja, tamo ja šećem svaku nedjelju za gospođu, da odmah ostane u snimci, možda ga i srećem negdje. Pa moguće, da. Želi sa partnericom ugodno provoditi vrijeme slušajući glazbu, uživajući u svom vrtu na suncu, šetajući, putujući, razgovarajući. Želi graditi emocionalan, trajni odnos. Predivno. Ima, stvarno, za svakog ima mogućnosti. Ovo je samo jedan mali blic prilike da čovjek izađe iz svoje zone komfora i upozna novo biće. Da. Ako imaš možda ti kakvu, molim, poruku još za ljude koji prate ovaj kanal, jer uvijek nakon naše suradnje i zajedničkog snimanja bude puno pitanja, puno ljudi se javlja, traži tvoj mail, tvoje kontakte. Ja vjerujem da je jako živahno u agenciji za upoznavanje. Bome je da imamo svakodnevno više upita, šalju nam konstantno biografije, svoje podatke, ne libe se dati toliko podataka o sebi jer znaju u koju svrhu oni služe. I jednostavno s njima obavljamo i video razgovore ukoliko ne mogu doći do našeg ureda. I evo nas 4 ovdje svakodnevno radi. Da. Pa imam poruku da, evo, obzirom da je Dan žena ispred nas, da tvoje drage dame i žene, djevojke i gospođe slave ovaj svoj dan, neka slave svoju ženstvenost, neka budu u ženskoj energiji i neka si daju priliku ukoliko su same naći adekvatnog potencijalnog partnera. Ja se isto pridružujem, naravno, i voljela bi da sve žene dođu do te faze u kojoj su najčešće klijentice koje se javljaju meni, a to je želim, a ne trebam. Pa kako sad učiniti taj prvi korak prema onome što stvarno želim, bez čega mogu i bez čega sam dugo navikla biti. Prvi korak ide tako da se učini ta odluka koja je nelagodna, ali kad imate odluku i kad radite svaki dan jedan maleni koračić prema njoj, onda sve postaje puno jasnije. Hvala lijepo, draga Ita, do nekog novog slušanja, lijepi pozdrav, hvala na suradnji. Tako.